I evo, nadam se da se niste uspjeli puno uplašiti upravo kroz ovaj prilog. Mislim da je to Vedran jako lijepo objasnio što se treba naravno organizirati prilikom samog snowboarda, da vas ne bude strah, da ne bude ozljeda i tako dalje. Međutim, evo sad smo došli do dijela naše emisije Kigo gdje ćemo jednostavno malo snijeg ostaviti po strani i jednostavno prebaciti se u našu prekrasnu Opatiju. Naime, u umjetničkom paviljonu Juraj Šporer u Opatiji dogodilo se također nešto vrlo lijepo, tiče se planina, ali nema veze sa snijegom. Naime, o čemu se radi? Naša Primorsko-goranska županija i javna ustanova Priroda obilježile su Dan planina upravo u Opatiji i to u umjetničkom paviljonu Juraj Šporer, gdje smo mogli vidjeti stvarno jako puno prekrasnih fotografija leptira i mogli smo naučiti kako to leptiri utječu na održivost, bioodrživost u naravno našoj prirodi, a posebno na planinama. Kako je to izgledalo, pogledajte u našim sljedećim minutama. Danas smo u umjetničkom paviljonu Juraj Šporer u Opatiji povodom Međunarodnog dana planina. U svijetu se 11. prosinca uvijek obilježava Međunarodni dan planina sa motom koji je uvijek vezan uz planinska područja. Ove godine moto Međunarodnog dana planina je osiguranje hrane u planinskim područjima, a mi smo tim povodom kao javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode osmislili ovu izložbu o leptirima. Posebno mi je drago u dva pravca što mogu ovdje danas biti. U ovim vremenima kada sve nešto tmurno, kada govorimo o ružnim stvarima, uvijek je dobro da u sebi nađemo onu stranu okrenutu prema malim lijepim detaljima u životu. Ako išta lijepo, lijepi su leptiri, oni nas podsjećaju naše djetinjstvo. I moramo shvatiti da nestajanjem livada, a nestaju livade, šume se spuštaju, neobrađena zemljišta je sve više, nestaju leptiri, nestaje jedan cijeli lanac u našoj prirodi i zadnji je čas da zaštitimo i taj dio naše bioraznolikosti. I na ovu izložbu se odazvao i veliki broj naših suradnika iz ostalih javnih ustanova koje upravljaju zaštićenim dijelovima prirode iz Istre, iz naše županije, iz Ličko-senjske i naravno bili su ovdje prisutni i naši mnogobrojni autori. Autori su i djelatnici naše javne ustanove Priroda, djelatnici Parka prirode Učka, Nacionalnog parka Risnjak i Sjeverni Velebit. Međutim, osim naših djelatnika potražili smo i vanjske suradnike, Želimir Gržančić, zatim Duško Velfel, Marko Matešić. Znači, mnogo se ljudi skupilo i gotovo da svaka fotografija ima drugog autora i drugog leptira na ovoj izložbi. Evo, doista zadivljujuće, ja stvarno moram reći da sam zbilja ushićena ovim bojama, ovim bogatstvom, šarenilom i ljepotom. Imate možda nekoga najljepšeg leptira? Mene fascinira ovaj ples leptira, to je zaista nešto posebno. Pa jako je lijepa, jako su interesantni leptiri, zbilje su različiti, tako da su nam cijelom izložbom baš htjeli prikazati vjerovatno sve sa ovog područja našeg.